Ćao! Pa gdje si, šta radiš? Pa evo me radno je. Šta radiš? Daj nam opiši kakav je to prostor iza tebe. Pa evo tu smo kod mene, držim instrukcije. Taman mi evo cura čeka da krenemo sa instrukcijama, pa evo uhvatila sam 5 minuta, malo sam me zamolila da nas to čeka. Daj mi reci, ti imaš firmu u kojoj držiš instrukcije. Kako je sve krenulo? Tako je, sve je krenulo nakon projekta We Know How u kojem sam sudjelovala. I evo, od godinu dana nakon što sam sudjelovala na tom projektu, odlučila sam i sama pokrenut obrt za poduke. I koliko već dugo podukuješ? Pa već evo 3. godina, 3,5 godine je prošlo. Znači, uspješno je. Uspješno je, borimo se, ali evo ide. Svaka čast. Znači, imaš obrt za poduke. Daj mi reci koliko ti je znanje, vještine, moduli koje si slušala na edukaciji Mi znamo kako pomoglo u tome da pokreneš svoj obrt. Pa evo svih ovih modula koji su bili, stvarno svi su bili zanimljivi, puno smo toga naučili, ali kod mene konkretno najviše mi je pomogla informatika. Sve ono što smo prolazili, znači obnovila sam svoje znanje iz područja Worda, Excela, PowerPointa. Zatim sam naučila sama napraviti svoju web stranicu, možete i pogledati, vidjeti što smo sve naučili. I internet marketing mi je puno pomogao. Znači oglašavanje na društvenim mrežama, pokrenula sam sama profil na Facebooku, na Twitteru, na LinkedInu, vodim sama oglašavanje na Faceu, Google kampanje. Odlično. Da nije bilo projekta, ne znam kako bi to sve naučila. Znači, to su najvrijednija znanja koja si dobila. Za mene da, za mene je to nekako onako, što sam konkretno i primijenila. Je bilo veselo i zabavno tijekom edukacije? Bilo je stvarno veselo, bilo je odlično. Družili smo se, upoznali smo nove ljude, išli smo na izlete. Dobro, Iva, daj mi molim te samo reci za kraj, što bi poručila onima koji se premišljaju, žele li upisati, trebaju li upisati edukaciju Mi znamo kako u generaciji 4. po redu, u 2015. i 2016. Pa evo, svakako bi svima preporučila da se prijave, jer mogu puno toga naučiti, steći će nova poznanstva, nove prijatelje, ići će na izlete, znači i kasnije, vjerovatno ako imaju svoju nekakvu ideju, dobit će velike mogućnosti da i sami pokrenu svoj posao, kao što sam ja to napravila. Eto, Iva, želim ti puno sreće s poslom dalje, da budeš još uspješnija nego što jesi i naravno i u osobnom životu ti želimo sve najbolje. Hvala i ja vama također i svim polaznicima i budućim polaznicima ovog projekta.